Ove djevojčice su danas ranije napustile nastavu jer u njihovoj školi nema grijanja. Roditelji kažu da su časovi skraćeni prvi put, iako sumnjaju da se učionice ne griju već neko vrijeme. Po nekim informacijama nema već 10 dana grijanje, a kada se majka jednog našeg školskog drugara čula sa upravom škole, rekli su da nema već 2 dana. Ja lično mislim da nema duže i da je djeci hladno. Zato se određeni broj roditelja čija djeca pohađaju školu u Straševini obratio novinarima, jer od uprave nijesu saznali šta se dešava i kada će problem biti riješen. Nijesmo informisani, nijesu nas čak ni obavijestili generalno da nema grijanja. Kako mi je kćerka rekla da nemaju fizičko zbog sale, jer je u sali hladno, mislila sam da je konkretno neki problem u sali, međutim problem je što nema grijanja. Direktor škole Sava Čupić primio je novinare, ali nije htio da objasni zašto nema grijanja i kada će biti pušteno, uputivši nas na Ministarstvo prosvjete. Iz Ministarstva prosvjete za našu televiziju su ukazali da su u osnovnoj školi Jagoš Kontić potrošene zalihe lož ulja i da je u toku procedura kod uprave za imovinu za nabavku dodatnih količina. Dodaju da se ovakve situacije ponekad znaju desiti, ali da se brzo prevazilaze i da će problem riješiti u narednih nekoliko dana.